Zahvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji emisije Put srca. Moja današnja gošća je Ana Novosel Boljat, supruga i majka sedmoro djece iz Zagreba. Ana je po profesiji ekonomist, ima samostalni obrt i radi pola radnog vremena. Izgubila je majku sa 22 godine, brinula se zajedno s ocem o najmlađoj sestri koja je tada imala 9 godina. Sa 25 godina se udala za svog sadašnjeg supruga Ivana i oboje su sanjali veliku obitelj. Ali djeca nisu dolazila. Ostatak priče saznaćemo od same Ane, koju evo toplo pozdravljam i zahvaljujem joj što je izdvojila vrijeme u svom ovako burnom životu i za ovu našu emisiju. Dobrodošla, Ana. Hvala, Isuse Marija. Evo, hoćeš nam ti sad nastaviti ovu moju kratki uvod o tebi, evo šta je bilo, zapravo šta se dogodilo evo na početku vašeg braka? Znači ovako, Ivan i ja smo se oženili 2006. godine, znači 18 godina smo sada u braku i 4 godine smo bili bez djece sa dijagnozom neplodnosti. Kad smo dobili dijagnozu, mene je to baš jako potreslo, jer kako sam sa 22 godine ostala bez majke, živjela sam u obitelji u kojoj se nije išlo u crkvu, nas su u crkvu slali, ja sam primila sve sakramente, tako smo se Ivan i ja i vjenčali u crkvi, međutim Bog nije imao veliku ulogu tu i ja kad se majka bila tako naglo završila u bolnici, ja sam samo molila da ona ostane živa, bez obzira kako će to izgledati, jer tad nisam poznavala Boga i njegovu volju, šta je dobro i za nju i za nas. Kad je došla nama dijagnoza neplodnosti, tada kako je glasila? Znači, neplodnost je bila, ja sam imala potpuno ovulacije neuredne. Poremećene, neuredne, a suprug je imao smanjen broj pokretljivih spermija i po liječnicima, znači jedino kako bi mi mogli ostati trudni je bila umjetna oplodnja. Bez obzira što ja nisam bila u vjeri, nekako nisam osjećala da je umjetna oplodnja način na koji bi mi dijete trebali dobiti. Znači, na to jednostavno nismo pristajali, jer uvijek sam osjećala da ipak dijete nešto što treba proizaći iz ljubavi mene i moga supruga. I tako smo, to je bila priča sa tom našom neplodnošću. I onda dolazi ovaj put u Međugorje? Tako je, znači kada smo dobili tu dijagnozu, kako je to mene dodatno potreslo, ja sam počela promišljati o Bogu i na jednoj svetoj misi, kako Ivan je iz katoličke obitelji koja je išla u crkvu, i mi smo u braku isto tako nedjeljom pokušavali smo svaku nedjelju biti na svetoj misi, tako smo se našli u Sigetu i vidjeli smo plakat za odlazak u Međugorje na duhovnu obnovu, taman je bio blagdan duhova sa karizmatskom zajednicom Maranata koju je vodio pokojni Frast Miljan. I tada u Međugorju sam ja doživjela obraćenje. Znači, prvo kada sam krenula u Međugorje, mi smo sve bili uplatili, rezervirali i sad trebamo krenuti, meni odmah strah, ajme meni, pa tim mi uopće idemo u Međugorje. Počele su baš te velike napasti, kako će to izgledati, pa to su karizmatici, oni se samo mole, oni ne znam, padaju, oni govore čudnim jezicima, ja ne razumijem, to je, baš mi je to bilo onako zastrašujuće, ali mi smo se odvažili i krenuli smo na taj put. Znači, ja sam prije toga u Međugorju bila jednom u osmom razredu osnovne škole na maturalcu i nisam imala uopće poslije kako Međugorje izgleda, što ja sam znala, tamo se Gospa
ukazuje, tamo Gospa nas zove, mi smo, kako se zove, događaju se čuda, pa ja sam baš osjećala jak poziv da idem u Međugorje. I kada smo došli, znači prvi dan je nama bio put na Križevac. Ja sam mislila da je to Podbrdo, znači kako nemam pojma uopće kamo idem. I tad sam krenula bosa na Križevac i još si mislim, ajme, pa di je kraj tog brda, pa nikako kraja. Ali nekako četvrta postaja gdje Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ, meni je tada krenulo, baš sam se počela jako moliti i taj put je meni prošao predivno. Nakon toga mi smo imali molitvu ozdravljenja u dvorani i tada sam ja u stvari doživjela obraćenje. To je izgledalo, znači, na tim zazivima kada Isus ulazi u nas, da ga prihvatimo, da on nas sada ozdravlja, i sve meni su krenule takve suze teći, znači ja sam grcala u suzama, moj muž se uplašio u jednom momentu za mene, ali ja nisam prestajala plakati i nakon te molitve ja sam osjećala veliko olakšanje. Mene gospodin je preuzeo sve na sebe i ja sam to stvarno duboko osjetila kako gospodin sve terete koje ja nosim uzima na sebe. Ja sam izašla van lagana ko perce, stvarno poletna. I evo ga, u tom duhu mi smo nastavili, stvarno, ja sam rekla, pa Bože, evo stvarno, tu si, živ si, i dala sam zavjet da ću odlaziti u Međugorje svake godine. I od tada, evo ga, mi i obiteljski, ako ne možemo obiteljski, ja odem ili sama, ili sa suprugom, ili sa djecom, ovom starijom, hodočastimo, znači, 3 dana u Međugorje, za njih, znači, 18 mm-hmm. godina. To je dakle bilo 2007. i sad povratak tako u stvarnost? Znači, povratak u stvarnost je bilo, znači, sad ja sam se obratila, ali sad ja i dalje ne znam šta ću ja s tim i ne znam moliti u stvari. I moje molitve su bile više trgovanje s Bogom. Znači, Bože, evo ga, ja ću sad molit ću krunice, molit ću sve, ali daj ti nama dijete sada. Jer to dijete je bilo primarno šta smo mi htjeli, zbog čega smo išli i tako, šta se sve događalo. I to je tako trajalo, znači, 3 godine do 2010. godine. I 2010. godine sam ja sama otišla u Međugorje u 10. mjesecu. Moj suprug nije mogao dobiti godišnji, ja sam išla u Međugorje sama, ja sam rekla, gle, ja moram ići u Međugorje. I tada sam tamo gospodinu predala sve. Rekla sam mu, evo gospodine, neka stvarno tvoja volja bude za nas, ti znaš šta je za nas dobro, evo predajmo ti svoju plodnost, ako je na tebi da nam daš dijete, ti ćeš nam dati, ako ne, evo vjerujem da ćeš ti učiniti za nas šta je najbolje za naš život. I tada, znači, vratila sam se doma i ispričala suprugu tako kako, da, šta je bilo u Međugorju. Tvoje konačno, evo, prihvaćanje i predanje. To, i prihvaćanje i da, predanje. To ćemo, evo, našim slušateljima podcrtati, da zapravo čuda se počinju događati onda kad mi prihvatimo i predamo se potpuno u Božju volju. Tako je. Baš kada predamo i veli, meni je čak i kad se pouzdam u to, evo, gospodin će stvarno učiniti dobre stvari ako mu se predam. Znači, nakon toga ja sam se vratila u Zagreb i ispričala svom suprugu sve što se događalo. Mi smo odlučili tada krenuti u proces posvajanja. Jer rekli smo, ako gospodin će nama dati naše biološko dijete, ako je to njegova volja, mi smo mladi, možemo u proces posvajanja. Tada smo mi jako često išli u dom kod časnih sestara Karmeličanki, znači tad smo već 7 godina posjećivali intenzivno dom. Moj suprug i ranije na vjeronaučnom, na župnom vjeronauku. I
Bili smo i kumovi tamo i on se u nijednom momentu nije brinuo o tome hoćemo li mi imati djecu ili ne, jer naša kuća je uvijek bila puna djece i kako sam ja brinula o svojoj mlađoj sestri nakon mamine smrti, ona je u stvari došla s nama u naš brak, sa mnom u naš brak. Tako da smo znači krenuli na taj put posvajanja i bili smo početkom godine pozvani znači u centar za socijalnu skrb i kada smo kod psihologa išli na razgovor, psihologica je bila veli pa vi ste i mladi sve i sve u redu i onda smo mi rekli gledajte imajte nas vi u vidu za udomitelje, mi bi još i pričekali možda godinu dana pa ako ćete im, ako će biti djece i potrebe možete nas kontaktirati, ali evo ga mi bismo pričekali i vidjeli je li to put kojim trebamo ići. I u četvrtom mjesecu sam ja začela prirodnu svoju Luciju. Evo naše prvo dijete, po Božoj providnosti, eto ga. Mm-hmm. I onda ubrzo evo ide i drugo, i treće, i četvrto. Lijepo mi je kako ti i muž nekako prihvaćate te trudnoće, kako ste evo otvoreni životu. Hoćeš nam malo o tome ispričati? Tako je, znači mi smo otvoreni životu. Mi smo od početka, kada sam ja predala gospodinu i našu plodnost i sve, mi smo vjerovali gospodinu i vjerovali smo u njegovu providnost da će on nama dati ono što je dobro za nas. Znači, djecu onoliko koliko smatra da mi djece možemo podići i ako možemo i kada možemo. Tako smo mi cijelo vrijeme otvoreni životu, ali kada bi ja osjećala baš onako spremnost, evo ga sad moje srce duboko baš je spremno istinski za prihvat novog života, mi bi počeli moliti. Nije to bila tjeskobna molitva, nego evo ga gospodine, mi ti molimo, a ako je tvoja volja, opet prepuštamo gospodinu njegovu konačnu odluku. Tako je naša Marta začeta po molitvi trudnoj gosti u Sigetu. Tada smo molili gospodina da nam daruje još jedno dijete kako Lucija ne bi sama odrastala. I došla nam je Marta, pa onda Franjo nam je došao u devetnici Svetom Franji Asiškom. Smo saznali da smo trudni i tako su dolazili Petar, Elizabeta, Marija, za Mariju smo Padre Piju molili i naš Andrija, za Andriju nismo molili, on je naše sedmo dijete, njega nam je gospodin darovao, evo ga opet po jednom događaju, kada je opet smatrao da nam je potrebno da nas drži uz sebe, da znamo da nas on ne ostavlja nikada ni u najtežim trenucima. Mm-hmm. Hoćeš nam još evo ispričati ovo kako je za kuću bilo? Znači, sa kućom je bilo, znači mi smo živjeli u stanu 65 kvadrata, imali smo tada troje djece, i baš smo intenzivno gledali kuću, nekako nam stan nije bila opcija da djeca rastu u stanu, željeli smo ipak da imaju malo više prostora, a i suprug i ja smo dosta visoki, pa onda i kad dođu ta velika djeca, pogotovo došao nam je sin, pa rekao, bit će sigurno neki veliki. I onda smo gledali kuću i gledali smo jednu kuću, našli u Sesvetskom Kraljevcu, i zakasnili smo na potpisivanje ugovora i vlasnici te kuće nam nisu htjeli poslije prodati kuću. Te godine, znači, to je bilo i Lucija se upisivala u osnovnu školu, mi smo predali zahtjev, Petar nam se trebao roditi, naše četvrto dijete. Mi smo za Luciju predali zahtjev da želimo da ide u Salezijansku osnovnu školu na Jarun i bila je na listi čekanja
I nas su ono, em zakasnimo na potpisivanje kuće, sad mi putujemo, čekamo, ne znamo gdje će nam dijete uopće na jesen krenuti u školu, mi putujemo na more, na Lošinj i taman se spremamo za put, krećemo i zovu nas iz Salezijanske osnovne škole i kažu vaša Lucija je primljena kod nas u školu. I mi ono, dobro, ajde Bože, hvala ti, evo ga, kako to sve vodiš, evo to sa kućom nije uspjelo, ali i Sesvetskog Kraljevca mi Luciju nikad na Jarun ne bi mogli voziti, nama je to stvarno neizvedivo bilo. Ajde sad, providio si, znači kuće, znači ta kuća stvarno nije bila za nas. I vraćamo se kad su upisu i upisu su zadnji dan kad se mi vraćamo s mora, popodne, mi jurimo s Lošinja, ali ajde stigli smo na te upise. A inače tu godinu smo mi u obiteljskoj zajednici u koju idemo u Travnom imali jedno predavanje koje je držala naša prijateljica o svecima, važnost svetaca u crkvi. I na kraju tog predavanja ona je nama podijelila papiriće, odnosno dala je da izvučemo papiriće. Veli pa dajte si malo pročitajte o tom svecu kojeg izvučete i ja sam izvukla Don Boska. I meni je to bilo baš značajno, evo Lucija je na Jarunu u školi, nama Don Bosko i to nam je bilo baš jako značajno. Znači nakon toga što se kuće tiče mi smo tražili kuću, ali nikom nismo govorili kojim intenzitetom i da mi tražimo i da smo nešto ozbiljni i tako. I godinu dana kasnije mi nađemo kuću koja je tu godinu, kad je Lucija kretala u školu, nama nije bila prihvatljiva cijena, ta kuća se naša prodavala, ali nam nije bila cijena prihvatljiva i godinu dana kasnije mi naletimo opet na taj oglas gdje je cijena jako spuštena i nama prihvatljiva. Ali nekako smo promišljali pa rekao ipak možemo li mi nekakav kredit, živjeli smo u stanu bez kredita, pa kako ćemo sad u kredit, koliko će to naš duhovni mir remetiti i tako. I baš smo bili u pitanjima oko toga uzeti ili ne. I bili smo u programu obiteljskog obogaćivanja gdje smo bili u grupi sa našim kumovima sadašnjim i prijateljima iz zajednice i baš na tom jednom susretu gdje smo obrađivali temu u maloj grupi, tako na večer nama kuma kaže, joj moram vam, kad smo napravili temu, veli moram vam nešto reći, evo ga, moj muž nikad ne sanja, ali on je noćas sanjao kako boljati imaju veliku bijelu kuću. Nama je to bio znak, to je to. Znači, drugi dan smo odmah kaparili kuću, nama je to bilo, evo, ta kuća je naša, ta kuća, gospodin želi da mi tu kuću dobimo, pogotovo što kum je veli, izvanredni djelitelj pričesti u našoj župi, jako duhovnom produhovljena osoba i ja rekao nije to od bilo koga, ipak kad imaš takvu potvrdu da ti preko njega gospodin daje zeleno svjetlo, to je to, evo ga, to je od gospodina. Dakle, to baš imaš iskustvo da nekako Bog je li sve vodi, sve otvara kad je pravo vrijeme. Tako je, baš tako. I to mu prepuštamo. Mi nikad tjeskobno ne brinemo šta će biti, kada će biti. Baš mu puštamo, nikad tjeskobno ne molimo, sad moramo moliti neke devetnice, nešto moramo moliti da bi dobili. Ne, baš prepuštamo gospodinu, pomolimo se i pustimo da djeluje jer znamo da vjerujemo da će on dati u trenutku kada nam je potrebno i šta nam je potrebno. I evo samo još za kraj, lijepo mi je kad ovako govoriš, ostali smo trudni, nekako onako uključuješ muža u cijeli ovaj proces i začeća i rađanja i nošenja života. Evo kako živi, samo evo ukratko, kako živite tu evo muško, žensku, duhovnu dinamiku u kući? Pa evo ga, moj muž zna reći kako Duh Sveti govori kroz mene. Kada svjedočimo u teologiju tijela u Kursilju, onda znamo baš svjedočiti o tome kako smo spoznali da je muž glava, a žena srce u braku. Jer
muž je taj koji će donijeti odluke osluškujući ženu koja je srce, koja je ta blagost, koja je savjet. Znači, mi živimo po principu da ja vidim šta je potrebno, ali nije moja odluka konačna. Ja to kažem mužu, možda bi trebali napraviti, ima potrebe ovdje, ali njemu uvijek puštam tu zadnju riječ da on kaže da napravit ćemo ili ne, nije vrijeme za to, pustit ćemo još da vrijeme prođe. Evo ga, tako da u svemu, od djece, od uređenja nekakvih, neke stvari, eto ga. Da, to je zapravo onako po Božju kako bi trebalo. Mi žene vidimo tisuću stvari i osjećamo i brinemo se, ali se nekad izgubimo u tim našim brigama. Onda je potrebno baš ova jedna muška jasnoća koju muškarci imaju, evo, da poslušaju ženu, poslušaju sve mogućnosti, a onda odaberu put kojim treba ići. Za kraj, evo, još jedna kratka poruka našim slušateljima o tebe. Pa evo ga, mi nekako nastojimo, ne nastojimo, nego smo spoznali da prvo moramo dati prednost Bogu i biti u redu sa njim, a onda će dalje sve funkcionirati, suprug i ja, pa dalje djeca i kako već prioriteti nalažu da ide. Da, to je zapravo ono što, evo, i Gospa nas ovdje u Međugorju uči kad je rekla, došla sam vam reći da Bog postoji i da treba Boga staviti na prvo mjesto, a onda da se polako sve posloži. Hvala ti, Ana. Dragi slušatelji, nadam se da vam je ovo Anino svjedočanstvo doista bilo poticajno. Evo, da nikad ne treba gubiti vjeru, da treba raditi na osobnom predanju Božjoj volji i da treba doista Boga staviti na prvo mjesto, a onda će se svi prioriteti posložiti i nastaće red i izvana i unutra. Red ove emisije držao je naš tehnički realizator Ante Jerković, a s vama se oprašta vaša urednica i voditeljica Paula Tomić. Svako vam dobro.